Fuza prvo, inače sam rodom iz Župe Rašovke, iz našeg duškobratskog kraja, hrvatskog raja, i sjećam se kao dječak prije odlaska u Sjemenište. 13 mi godina, 12 i po, vijest poginuo susjed. Drugi dan poginuo susjed. Treći dan poginuo susjed. Koliko je bilo suza. Nastaje muk ne samo u Rašetama, ne samo u Tomislavgradu, ne samo među našim hrvatskim narodom, nego među svakim čovjekom dobre volje. Ali ono što mi je uvijek bila snaga i što me uvijek ohrabrivalo, bila je čvrsta vjera. Plačemo. I kao ljudi to je normalno. Plakati za svojim pokojnikom, a kao i za mladim životom. To je normalno i to nije grijeh, ali nismo bili očajni.